Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u specijalnu emisiju televizije Dijadora posvećenu jednom od velikih kapitalnih infrastrukturnih projekata grada Zadra, koji bi za cilj trebao imati onu davnu željenu ideju, misao, program, cilj, a to je da Zadar postane grad bez crnih jama i bez jednog ispusta nepročišćenih otpadnih voda u naše čisto Zadarsko more. Projekt se zove Poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture Zadar-Petrčane, odnosno aglomeracije Zadar-Petrčane, a moji večerašnji gosti s kojima ćemo razgovarati o toj temi, koja je vrlo zanimljiva, vrlo korisna, posebno za naše Bokanjane koji su nedavno dobili taj svoj prvi ugovor na tu temu, to su Branko Dukić, gradonačelnik grada Zadra, i gospodin Grgo Peronja, direktor odvodnje Zadar. Poštovani gosti, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i vama. Evo, gospodine gradonačelniče, idemo ovako najprije za početak nekoliko riječi o samom projektu, o čemu se točno radi. Znamo da je 15. prosinca potpisan ugovor koji se odnosi na Bokanjac i Bokanjane, pa ćemo malo konkretno kasnije o tome, ali se radi o jednom širem velikom projektu koji se zove aglomeracija Zadar-Petrčane. Evo, idemo za uvod. O kakvom je projektu riječ? Napokon, s obzirom da sam ja koji put i do sada bio u medijima, najavljivanje određene aglomeracije Zadar-Petrčane u kojoj je uklopljen i Bokanjac. Pa evo ja već, ja mislim da godinu i pol dana, dvije polako, tupim o tom projektu, da uskoro je pred vratima, da će biti tada dosta radova po ulicama, da će se dosta toga raditi. Najavljujem otprilike jedan veliki, veliki projekt koji se treba dogoditi. Evo, sad se počeo događati. Evo, ja sam htio da to bude puno i prije, ali evo, drago mi je da je, praktički smo u završnoj fazi. Znači, dobili smo izvođača radova za Bokanjac. U evaluacije izvođač će biti uskoro za grad Zadar. I zatim idemo za Petrčane Kožinu. I to je praktički znači natječaj koji je otvorene su ponude. Ili, tako da evo, polako smo pri kraju. Moram još navesti i jedan što je dobro i za mještane Smiljevca, da je i natječaj znači za nadogradnju našeg pročišćivača također u tijeku. Tako da evo, jedan kompletan mega projekt praktički grada Zadra je pred završnom ili finalizacijom. Kao što sam prije rekao, volio bi da je to i prije, pa bi me dosta toga bi napravili sad i u ovom mandatu. Ali evo, i pri kraju okvirno jednog mandata, drago mi je da je to započinje i da evo, Zadrani koji na obodima grada Zadra ili oni koji nemaju kanalizaciju, koji nemaju takvu infrastrukturu koju bi trebali imati kao grad ili kao gradska četvrt, sada polako vide jedno svjetlo kojima dolazimo do njih i evo, ovim završetkom ovog projekta očekujemo negdje priključenost obitelji ili kuća ili stanovništva na našu mrežu u okviru 95%, ako se ja ne varam. Evo, Grgo je tu, pa će on to tehnički puno bolje od mene, ali evo, drago mi je da to kreće. Evo, kreće, utorak je potpisan prvi ugovor, ali čisto da razjasnimo za naših gledatelje, a i za mene, moram priznati da je to jedna kompleksna problematika, dakle treba to dobro razumjeti i znati o čemu se zapravo tu radi. Nastojat ćemo biti što konkretniji i praktičniji za naše mještane, posebno za Bokanjac koji je dobio ugovor 15. prosinca. Ovo što je sad 15. prosinca potpisan ovaj ugovor, to je zapravo segment jednog tog velikog projekta, je li tako? To je dio ovog velikog projekta Zadar-Petrčane. To je podijeljeno znači u tri dijela. Znači tri, kao profesionalno se kaže, tri lota. Mi kažemo, ajde, hrvatski tri dijela natječaja. Jedan je za Bokanjac, to je nešto ekstra što smo dobili kad je nama bila poplava 2017. godine. I još jedan put, evo, zahvaljujem Hrvatskim vodama i ministarstvu koje je prepoznalo tada i još nam u sklopu te aglomeracije pridonijelo da napravimo Bokanjac. Evo, to je to otprilike, jer znamo što su oni sve prošli. Također, jedan od najpogođenijih kvartova su bili tada. I to je jedan veliki uspjeh za nas da mi praktički onda zaokružimo cijelu aglomeraciju. Bez toga vjerojatno ne bi uspjeli sami. Imamo taj lot koji je kao ili dio Bokanjac, imamo zatim grad Zadar u kojem obuhvaćamo četvrti grada Zadra i imamo praktički Kožino Petrčane, obuhvaćeni su oni dio grada. Znači li to da će ovi ugovori, kao što je u utorak potpisano za Bokanjac, biti potpisani za ova dva lota posebni ugovori unutar tog projekta? Tako je. Tako je. I sada smo u odabiru, otvorene su praktički ponude za grad Zadar. Treba se uskoro izabrati izvođač.
tako da očekujemo uskoro i potpisivanje za grad Zadar, a u tijeku je također evaluacija ponuda za Petrčane Košine. Dobro. Evo, ja ću pročitati iz službenog priopćenja zapravo što će biti obuhvaćeno ovim ugovorom što je potpisan 15. prosinca, odnosi se na Bokanjac. Dakle, evo, bit će to naravno vrlo zanimljivo i gledateljima da dobiju konkretne podatke što se konkretno planira realizirati. Dakle, ugovorom će biti obuhvaćena gradnja 19.332 metra gravitacijskog cjevovoda, 1810 metara tlačnih cjevovoda, dvije crpne postaje i ovo što mi se čini najkonkretnije u interesu samih građana, vlasnika kuća, objekata, a to je 1400 priprema za kućne priključke. Gospodine Peronja, evo vi ste dakle više ekspertno u ovoj priči, dakle direktor ste odvodnje. Što konkretno za građane, evo Bokanjca, konkretno znači ovo što smo sad pročitali s posebnim naglaskom da ovih 1400 priključaka koji će dobiti za svoju, na svoje kuće? 1400 objekata zapravo ukazuje na veličinu kvarta, govorimo o naselju Bokanjac i novom naselju Bokanjac sve skupa. Dakle, projekt obuhvaća 42 ulice i vrijednost skupa s PDV-om je 252 milijuna kuna. Kada 252 milijuna kuna podijelite prosto matematikom sa 1400 objekata, dobivate 180 tisuća kuna po objektu. Dakle, ulaže se jedan veliki novac u ta dva naselja i tih 180 tisuća kuna po objektu znači priključak na sustav odvodnje i pročišćavanje otpadnih voda, znači rješavanje oborinske odvodnje, znači potpuno nove asfaltirane ulice u punoj širini i nogostupi na ključnim ulicama. Takav objekt u tom dijelu grada upravo za toliki iznos mu raste i vrijednost po mom mišljenju. Dakle, minimum cirka 20 ili 25 ili koliko tisuća eura je vrijednost objekta po dovršetku takve infrastrukture ili kad nemate takvu infrastrukturu. I danas pogledajmo sa poslovne strane. Teško je imati posao koji ima u sklopu obavljanja posla potrošnje vode, tipa praonicu robe, praonicu vozila, restoran, kafić, bilo što ima vode, preradu nečega ili preradu nekog poluproizvoda, izradu kompota, ovog onog, gdje ima otpadne vode na septičkoj jami. Ko to danas može, dakle, i to je neugodna intervencija crpljenja jame, to su mirisi ružni, a kad imate pogon koji troši vodu, vama bi to trebalo svaki par dana prazniti. Dakle, po mom mišljenju, kvaliteta života cijele četvrti će se značajno poboljšati, a vrijednost objekata će također u jednom lijepom postotku porasti. Praktički mogu zaključiti ovako laički da će ljudi koji dobiju te kućne priključke, tih 1400, zapravo ne ulažući izravno vlastiti privatni novac, dobiti veću vrijednost vlastitih nekretnina. S obzirom da će umjesto crnih jama imati ovakav način rješavanja dakle ovog problema. Pa ja bih rekao da će se naći u jednakoj poziciji sa velikom većinom razvijene Europe i dijelom grada koji to već ima i uživa dugi niz godina. Mislim da je to jedno dostignuće koje je potrebno jednoj modernoj državi kako je Srem biti i Hrvatska. Nadalje govorimo o ovom programu Grad bez crnih jama već dobrih 20 i nešto godina. Evo ja sam 28 godina u odvodnji. Mislim da je Pore krenuo sa projektom Čiste jazine tamo 95. I od tada se počela razvijati ta ideja da se potpuno pokrije grad sa sustavom odvodnje i pročišćavanja. Naglašavam pročišćavanje jer odvodnja je samo dio cijelog procesa. Odvodnja prikuplja otpadne vode i transportira ih do uređaja gdje se ona pročišćava i tako pročišćena dispozicionira u Zadarsko more. I to je ključ svega. Zato smo i dobili ove novce, odnosno bespovratna sredstva Europske unije, jer ključna os na koju se mi vezujemo je zaštita okoliša. Zaštita zapravo, dakle ključna os, ispod toga ispod toga se nalazi dakle zaštita mora od zagađenja s kopna. Baš tako te floskule izvuče u tim europskim programima i dobro, ali mi moramo biti usklađeni s njima. Naša nacionalna razvojna strategija, pa plan razvoja Zadarske, dakle mi moramo jednostavno biti komplementarni s tim programima da bi mogli ta sredstva povlačiti. Ali pročitao sam negdje da i odvodnja i dakle upravo ovo što se na Bokanjcu događa zapravo jedan od prioriteta u našoj nacionalnoj razvojnoj strategiji. Dakle da ste s tim zapravo u skladu. Ova ekološka, socioekonomska dimenzija,
dakle, jačanja urbaniteta, sredina i tako dalje. Naravno, jer Europska unija teži sa svih aspekata zaštiti okoliša kao jedna od najnaprednijih cjelina u svijetu. Dakle, najrazvijenije sredine su Amerika, Kanada, Novi Zeland, Australija, tamo Japan i još neke druge države. I naravno Europska unija. Ona teži kroz zaštitu zraka, zaštitu okoliša, zaštitu mora i vodotoka kao određenim ciljevima. Da. Jedan od bitnih stvari je sprječavanje zagađenja mora s kopna, to je, kažem, ova os na koju se mi vežemo. I, dakle, nama Europska unija ne financira, grubo rečeno, sustav odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda, nego financira zaštitu okoliša kroz izgradnju sustava i pročišćavanja otpadnih voda. Mi smo posljedica. I to je jako dobro pripremljeno s naše strane da uđemo u takav jedan program. Moram vas pitati konkretno, evo negdje sam pročitao isto u jednom od službenih priopćenja jedan zanimljiv podatak. Kad se ostvari ovih novih 1400 priključaka o kojima sada govorimo na sustav javne odvodnje u četvrti Bokanjac, očekuje se smanjenje odvoza septičkih jama za 19%. Što to točno znači? Da će se za 19% smanjiti sadašnji postojeći, ajmo reći, fond septičkih jama. Za toliko će biti manje. Pa zapravo ne baš fond jama, nego količina otpadnih voda koju mi odvozimo iz te četvrti. Dakle, mi točno znamo kroz dugi niz godina odvoza koliko iz koje četvrti odvozimo. Zadarska odvodnja godišnje odradi cirka 37.000 tura kamionskih odvoza. Ili ako hoćete u kubicima, to je oko 180-190.000 kubika otpadnih voda iz septičkih jama. Od toga je 19% pripada naseljima Bokanjac i Novo naselje Bokanjac. Znači, za toliko će se smanjiti dovoz na uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, a mi znamo da je otpadna voda u septičkoj jami već par mjeseci, ona je atrofirala, ona je dobila određenu drugu dimenziju zagađenja nego ona tekuća koja je cijevu vodima u 24 sata došla na pročišćavanje otpadnih voda. To će biti značajno smanjenje udara na uređaj za pročišćavanje otpadnih voda za centar, značajno smanjenje nama uloga tehnike, ljudi koji to odvoze i odvoze i značajan pad broja tura. Jel, ako je sad 37.000, cirka 20% od toga, znači 6.000-7.000 najmanje odvoza godišnje manje. Da. Gospodine Dukiću, evo čuli smo jednu od cifri, znači oko 250 i nešto milijuna kuna je vrijednost ovoga projekta s PDV-om. Koliko Europska unija to financira, koliko mi kao porezni obveznici preko građani grada Zadra, dakle koliko država, koliko lokalna sredina? Kod svih europskih projekata koji se vezuju ovako, uvijek je, znači, ajde da kažemo, u globalu 85% i 15%. Znači, imamo 85% državna Europska unija i 15% lokalna komponenta. Tako da okvirno je i tu približno, recimo, da je vrijednost takva. Ali ono što smo se mi pripremali i što smo uvidjeli, s obzirom da je ovaj projekt, mega projekt, koji nam daje jednu, ajde, jedinstvenu šansu da uredimo također ta područja, te ceste, nogostupe, rasvjetu, ono sada dolazi do izražaja ono što se i pripisalo, da smo kao grad digli 150 milijuna kuna kredita, upravo u tu namjenu, da ćemo na svim mogućim mjestima gdje je to moguće postaviti nogostup, rasvjetu, znači i svu onu infrastrukturu koju jedan, da kažem, modern kvart mora imati što se tiče i kanalica za informatičke, za ovo, za ono, jel? Praktički ono nešto što svaki kvart mora imati, jedan modern kvart u gradu Zadru, a time će samo i neka samo vrijednost tog kvarta i kuća porasti, nego da pače i kvaliteta života tog stanovništva u tim dijelovima grada, da će napokon početi disati kao jedan moderan kvart u gradu. U utorak je potpisivanje ugovora nazočio i ministar gospodarstva Ćorić, direktor Hrvatskih voda, bili ste vi gospodine Peronja, bio je naš župan Božidar Longin. I tada ste rekli da ste zapravo u tom društvu, sjetili ste se da ste u tom društvu potpisali svoj prvi gradonačelnički ugovor još 2017. koji se odnosio isto na one posljedice zapravo poplava. Koliko su ove poplave iz 2017. zapravo, da tako kažem, nam dale iskustva i koliko su one bile poticaj da se cijeli ovaj projekt na ovakav način osmisli i
pa, i realizirati? Kao prvo, ja uvijek kažem 2017. imali smo dosta šteta, ali ono što je najbitnije, nismo imali niti ljudskih žrtava. I kad nemamo ljudskih žrtava, onda je sve to ovo ostalo. Ali na Bokanjcu je bilo najgore, je li tako? Najgore. Da. Recimo, bilo je još kvartova uz potok Ričina i ovo, ali recimo da najpogođeniji, jedan od najpogođenijih kvartova su bili, znači, to, pogotovo novo naselje Bokanjac. I kad vidite što se događalo, kako su ljudima puni podrumi bile kuće ili prvi katovi, ovisno o gradnji, kako se gradilo, teško je sad ljudima reći ne tako, ne ovako, nego to je takvo područje. I onda kad ste vidjeli što je sve donijelo to nevrijeme i da kaže elementarna jedna nepogoda u tom naselju, evo još je ono, moram to napomenuti, Hrvatske vode zajedno sa ministarstvom, svi su isti ljudi bili, su praktički omogućili da mi taj dio, da pače, evo, to je jedan onaj moj prvi ugovor koji sam potpisao, to bi, ja se sjećam, ministar je rekao, kaže prvi, pa kapitalac, ja kažem to, ali zaslužilo je. Vrijedilo je i drago mi je da su opet došli i da su od, znači, od potpisivanja ugovora pa do realizacije, evo, ispratili cijeli projekt i to je jedan projekt, ajde opet, evo, vrijednost mu je tu, pa sami vidite kolika je ta vrijednost što se tiče novaca, ali ne kažem koliko će to vrijediti našim građanima. Dobro, vratit ćemo se još malo i na neke elemente vezano za Bokanjac. Gospodine Peronja, odvodnja je naručitelj u ovoj situaciji. Tako, odvodnja ima ulogu naručitelja cjelokupnog posla. Ja ću još samo pročitati, ovdje sam pročitao dio onoga što će se raditi što se tiče Bokanjca, ali će se istovremeno rekonstruirati sustav vodoopskrbe u duljini od gotovo 3 km, 289 priključaka na vodoopskrbu, a grad Zadar je donio odluku o paralelnom ulaganju u sustav oborinske odvodnje i u nogostupne površine u četvrti Bokanjac. Evo, sad čisto da vidimo malo tko je tko u svim ovim ulaganjima, jer vidimo da grad Zadar zapravo preuzeo na sebe financiranje ovog jednog dijela, jel tako, cijelog projekta i kako će to se do kraja realizirati. I ako možete nam vrlo kratko ova dva lota, kako ste rekli, o to sam sad tek naučio u ovoj emisiji, da su to dva lota još, jeli, i kako je, koja je vremenska perspektiva za realizaciju i tih segmenata ovog velikog projekta Zadar Petrčani? Dakle, na području Bokanjca ukupan, govorit ću ovaj dio sada bez PDV-a, znači da. 201 milijun kuna, tako, s PDV-om 252. Dobro. Od tih 201 milijun kuna, 92 milijuna kuna se odnose na oborinsku odvodnju. Dobro. 11 milijuna kuna se odnosi na nogostupe. I to ono što grad Zadar je za to se pobrinuo. Tako da. Je, a 89 milijuna na fekalnu. Dakle, manje od polovice snosi samo fekalna odvodnja, više od polovice nosi ovo što će sufinancirati grad Zadar, znači oborinska i nogostupi. Sami nogostupi su 11 milijuna kuna, a kažem vam, oborinska je 92. Ovo je specifičan projekt na Bokanjcu jer je jedan od rijetkih u državi uopće gdje se prikuplja oborinska voda u 12 jezeraca, dakle tankvana, iz kojih se kroz kameni, kroz krupni kamen filtrirana oborinska voda vraća nazad u izvorište Bokanjac. I ovo je upravo, tako se i projekt zove, zaštita vodocrpilišta Bokanjac izgradnjom sekundarne mreže sustava odvodnje, bla, bla, bla. Dakle, jedan dugi naziv je, ali početak je zaštita vodocrpilišta Bokanjac. Dakle, mi toliko puno se ulaže u oborinsku odvodnju zato da se ta voda pročišćena vrati nazad i da se koristi, jer nama je Bokanjac, jako dobro znamo, alternativno izvorište vode. Imamo Zrmanju, ali kad treba, Bokanjac je tu u vršnim vremenima. To je, na koncu u ratnim uvjetima se toga sjećamo, da nam je Bokanjac bio spasonosan. I u vršnim uvjetima kad imate ono ljeti velike potrebe za vodom, dakle na zapadnom dijelu grada izvorište Bokanjac može dati dodatne količine, jer imamo kad smo imali dobre godine turističke 19. ili 18. godine, onda je vodocrpilište radilo dobrim kapacitetom i dohranjivalo zapadni dio grada. Da. To je prvo pitanje što ste pitali, a druga dva lota kako ih zovemo. Da, da. Dakle, ovaj cjelokupna aglomeracija sastoji od 28 projekata. Veliki je to broj. Bokanjac je samo jedan od 28. Još ih preostaje 27. Od tih preostalih 27, jedan sam za sebe je dogradnja uređaja centar u gradu Zadru sa procijenjenom vrijednosti 25 milijuna kuna. I ostaje preostalih 26 projekata podijeljenih na 20 projekata cjeline Zadar i 6 projekata cjeline Petrčane Kožino. Da bi se dobila ravnomjernost u natjecanju, procjena je bila
i Hrvatskih voda i ministarstva i nas iz odvodnje, da jedan projekt, kad bismo natjecali u vrijednosti od 600 milijuna kuna, da bi to bio težak natječaj, težak projekt za provesti i teško bi ga bilo realizirati sa jednim izvođačem tako ogroman novac i došli bi u situaciju da samo nekoliko uopće evropskih izvođača tako nešto jako veliko može raditi. Onda smo se dogovorili da podijelimo u 8 lotova, ukupno 3 su ova velika gradbena, ovi drugi su nadzor, upravljanje i tako dalje. I sad imamo cjeline koje su targetirane tada da budu između recimo 150-200 milijuna svaka. Tako smo dobili 3 takve cjeline. Prva je, rekli smo, Bokajac, druga je Zadar, treća je Petrčane Kožne, s time da u cjelini Petrčane Kožno i jedan dio mali obuhvata grada Zadar, to je ona ulica put Bokajca sa svojim lijevim i desnim, dakle Vidikovcem i Skročinima, koji će se na to priključivati. Zašto je ona tamo ostala, otišla u taj treći lot? Zbog toga što je samo Petrčane Kožno bez toga bio ispod 100 milijuna kuna, tu na granici 100 milijuna. I onda su opet, kažem, u dogovoru s ministarstvom i vodama, rekli smo, narihtajmo tako da budu, recimo, oko 150 milijuna plus minus 10%, jedan, drugi i treći, u startu. I tako je napravljeno, eto. Rekli smo da u Bokanjcu uključene 42 ulice koje će biti gradonačelniče, raskopane, razrovane. A mi znamo naše ljude, mi Dalmatinci smo malo ono, nama kad se radovi rade, onda smo svi nekako ljuti, gunđamo, a onda nam je lipo kad to sve bude gotovo, onda kažemo, gle kako je sad to lipo. Ali, tako je bilo na bulevaru, tako je bilo u ovim radovima. Dakle, bit će malo kaosa. Dakle, vi ste, evo, i gospodin Peronja i vi ste prilikom potpisivanja ugovora apelirali na stanovnike mještane Bokanjca da imaju razumijevanja, da budu strpljivi, ali da naravno da će rezultat cijele biti priče viši životni standardi, bolji uvjeti života i stanovanja na tom području. Koliko će to sve skupa trajati i kako će to sve skupa izgledati i jeste li sa predstavnicima mjesnih odbora Bokanjac, ne Bokanjac, dogovorili, imate li razumijevanje lokalnog stanovništva za sve što će se raditi? Pa da, već zato ja sam govorio da već godinu i po dvije godine tupim ovako gdje god otprilike dođem u radio ili negdje i gdje je dobro otprilike u ovom neposrednom razgovoru te neke teme postaviti onako kako trebaju biti. Tako evo, na potpisivanju, kad je bio potpisivanje ugovora, pozvali smo i naše predstavnike mjesnih odbora da ih odmah upoznamo, da dali smo i određenu mapu kako će se to, gdje će se sve raditi. Ali ono što nas ko grad više zabrinjava, neće samo se Bokanjac raditi. Doći će u jednom trenutku i Zadar i Petrčane. Znači, preklopit će se. Oni će se svi međusobno preklapati i praktički bit će, te sva ta područja će biti jedno veliko okvirno gradilište gdje će biti usmjeravanja prometa u jednu stranu, u drugu stranu. Ono što mi ne volimo i što, recimo, kad smo radili često ove ceste, te ona, više čovjek nije znao s kojim putem da ide na posao. Sve će to obavijesti ići na vrijeme, sve će se obavijesti pravovremene biti, da pa će najviše treba na onim mjesnim odborima gdje će se raditi, odmah upozoravati i upoznavati ljude u kojim smjeru, kako, što, koliko će trajati, tako da izvođač i odvodnja i predstavnici, znači, tih mjesnih odbora moraju biti uvezani i moraju pričati sve te koordinacije koje će biti, svi će biti upoznati, tako da evo, i naravno grad kao... Kako je bila reakcija predsjednika mjesnih odbora Bokanjac i Novi Bokanjac? Jesu zadovoljni? To pa je svakako jedan veliki infrastrukturni projekt. Tu nitko ne može biti nezadovoljni. I što su oni jasno i glasno rekli i što im je također drago da je dobar izvođač, da očekuju radove da će se provoditi onako kako trebaju, da se radovi će biti gotovi na vrijeme ako Bog da. Sve to niko ne može okvirno garantirati, jer uvijek se može nešto dogoditi, ali želimo da ako imamo jednu ozbiljnu firmu, ona će vjerojatno pokušati to sve na vrijeme napraviti. Nadamo se da će iduća turistička sezona biti normalna, a pogotovo u vrijeme turističke sezone je jako bitno da ti prolazi, ta propusnost prometa bude dobra, tako da ne znamo će li vrijediti ovo pravilo da se ljeti ne smiju građevinski radovi odvijati kad je ovaj projekt u pitanju, biti iznimka. Oni su praktički izuzeti, ali velikim dijelom oni su u nekim područjima koji su i inače dozvoljeni radovi, ali gdje god se radi ovakva infrastruktura, oni moraju biti zajedno naravno sa gradom i obrazloženi i
unaprijed prezentirani, da pače da se promet pogotovo, jer svi znamo da velikim dijelom i naše stanovništvo ima neku dodatnu vrijednost na, kada dođe do jednog uspješnog turizma. Tako da evo, ja vjerujem da će velika većina i taj dio koji put možda malo se primiriti dok to ne bude gotovo. A kad to bude gotovo, onda će praktički opet svi ti objekti, jer znamo da iznajmljivanje imamo i na Bokanjcu, imamo iznajmljivanje u svim kvartovima u gradu Zadru kad je dobra sezona. Tako da evo, molim za strpljenje. Nije ni u šoldima, sve kažu, ali je prvenstveno da mi svim našim građanima omogućimo što kvalitetniji život u gradu. Hvala lijepo. Evo, mi smo došli do kraja prvog dijela naše emisije. Napravit ćemo jednu stanku. Poštovani gledatelji, vraćamo se natrag i razgovaramo dalje s našim gostima u studiju televizije Dijadora u specijalnoj emisiji Aglomeracija Zadar Petrčane. Poštovani gledatelji, evo nas opet u studiju televizije Dijadora u drugom dijelu emisije Aglomeracija Zadar Petrčane, gdje govorimo o jednom od najvećih infrastrukturnih kapitalnih projekata koji su započeli na području Zadra i Zadarske županije. A radi se o vodno-komunalnoj infrastrukturi. Naši su gosti Branko Dukić, gradonačelnik grada Zadra, i Grgo Peronja, direktor Zadarske odvodnje. Gospodine Peronja, prilikom potpisivanja ovog ugovora 15. prosinca, bilo je nekoliko, malo prije smo i napomenuli, bio je i ministar Ćorić, bio je i gradonačelnik, župan, dakle vi ste bili prisutni, direktor Hrvatskih voda, ali je bio naravno prisutan i predstavnik i izvođača, to je Strabag. Kako se dođe do izvođača radova za ovako velike projekte? Jesu li to međunarodni javni natječaj, nacionalni natječaj? Je li veliki interes bio iskazan od strane potencijalnih firmi koje se bave tom vrstom posla? Međunarodni natječaj, naravno. Dakle, paralelno se objavljuje u našem javno nadmetanje u EOJN, to je dakle, registar javnih nadmetanja, istovremeno u TED. Kratica TED je zapravo isto to na europskom nivou. Znači svaki državljanin, odnosno svaka tvrtka u Europi je u tom momentu mogla pročitati naš interes da izgradimo ovu infrastrukturu. Bio je veliki broj bio dizanja dokumentacije, znači recimo 30 subjekata je diglo dokumentaciju. Onda su neki procijenili da to taj posao nije za njih ili da ga ne mogu u tom roku. Prečno sam da je bilo od kineskih raznih firmi. Da, dakle, da je bilo. I nas je ugodno iznenadilo kad smo vidjeli da se interesiraju, dakle, ni to ne bilo tko, nego firma, to je kratica ove firme koja radi Pelješki most. To je ogromna firma, baš ogromna. Potom su se interesirali Turci, pa Talijani, naravno Slovenci, Njemci, Austrijanci. I kasnije u razvoju događaja prema otvaranju ponuda dobili ste jedan broj ponuda ispravnih i kvalitetnih koji se ocjenjuju i dobili smo, dakle, Strabag je matična austrijska tvrtka, dobili smo jednu izuzetno kvalitetnu firmu, zbog toga smo zadovoljni. Recimo na natječaju za aglomeraciju Zadar su se javili Njemci i Slovenci. I tako redom. Dakle, svi imaju mogućnost na našem tržištu raditi, što se i vidjelo i po Pelješkom mostu u ostalom. Jel? Koji su ključni kriteriji za odabir izvođača, konkretno Strabag? Zašto je Strabag izabran u ovom ugovoru koji se tiče Bokanjca? Dakle, svaki od izvođača mora dokazati svoje reference, tako se to upravo zove. Znači, on mora kazati što je sve gradio u tom obujmu. Taj obujam je s naše strane propisan. On ne može biti manji od određene količine koju mi mislimo ovdje izgraditi. Znači, ako mi mislimo graditi 200 milijuna kuna vrijednosti, mi tražimo da je on gradio jedan pandan tome u nekim drugim poslovima u proteklih 5 ili 10 godina, to se natječajan točno prepiše. Potom druga tehnička specifikacija koja se traži je kvaliteta ljudstva koji će biti realno tu. Dakle, mi odmah u natječaju tražimo da se preciziraju imena i prezimena i struka i reference ljudi koji će biti voditelji gradilišta ispred pojedine tvrtke. Dakle, ne može se dogoditi da neki kadar koji nije tome dorasao ili nema dovoljno godina staža ili nema dovoljno takvih projekata za sebe bude šef gradilišta u Zadru. Ti kriterije ispune svi koji se natječu, a dođu na ocjenjivanje, znači da su ispunili te prve kriterije. Ko nije to ispunio, uopće ga ne ocjenjujemo. Financijski dio ponude se uopće ne razmatra ukoliko nije ispunio taj tehnički dio ponude. A poslije bodovanje
ide otprilike pola bodova donosi ta tehnička da. Sposobnost, a pola bodova donosi financije. Da. U pravilu, kako svi nastoje zadovoljiti tehničku sposobnost, na financije na kraju ipak prevagnuje, ali je činjenica za sve te tvrtke imaju dovoljan broj stručnjaka, dovoljan broj strojeva, dovoljan broj iskustva, dovoljno izgrađenih objekata u proteklim godinama, inače ne bi uopće mogli konkurirati. Gradonačelniče, potpisan je ugovor 15. prosinca ove godine, prije nekoliko dana. Predviđa se rok završetka cijelog projekta 15. prosinca 2023. godine. Znači, cijela priča će trajati 3 godine. Koliko će trajati cijela priča za Zadar Petrčane? Dakle, za ovaj širi, kompletan ovaj projekt koji je... Sve okvirno, znači da. Mi planiramo negdje, znači svi su okvirno oni limitirani u tom nekom vremenskom području, 23. godine, ali ako bude i recimo produženje određenog perioda, da to bude 24. S obzirom na sve ove... rekao bih poteškoće oko javne nabave, koji put evo vidite ponavljanje javnih natječaja, to koji put dobijete, ja uvijek kažem sjedu malo u glavi, kada imate to je neko javno nadmetanje ili iziskuje puno papirologije, puno dokumentacije koja treba biti pravovaljana. Pa evo, ako bude i takvih malih produžetaka, u redu, ali evo, nećemo trpiti da to da to traje 10 godina. Želimo u tih 3-4 godine praktički razriješiti taj sustav. Dobro, gospodine Peronja, mi kao građani, naravno, kad razmišljamo o tim velikim projektima, onda nam je uvijek na pameti onaj nekakav krajnji efekt, cilj, a to je baš ova poruka Zadar bez crnih jama, Zadar bez nepročišćenih ispusnih voda u naše čisto more. Evo, kad bi se idealno tipski moglo završiti ta priča da Zadar uistinu bude grad bez crnih jama? Da li realizacijom ovog projekta aglomeracije Zadar Petrčane ili je to možda ipak će nam ostati nakon toga još neko vrijeme da do kraja budemo u tom smislu baš doslovno grad bez crnih jama? Ovaj projekt je predviđeno trajanje svih ova tri krupna lota 36 mjeseci, to je ravno 3 godine. Znači, potpisali smo Bokajnac, on je 15.12.23. Pa ćemo, ne znam, recimo u veljači potpisati Zadar, pa će on biti do veljače 24. I nadamo se tako još i Petrčane. Dobar. I to će, ovo što je gradonačelnik govorio, možda malo preći u 24. Uzmimo u obzir i taj COVID nesretni i to sve skupa. Dakle, imamo argumente da se obratimo Europskoj zajednici, kažemo, znate, i to je bilo sve to skupa, malo nije bila normalna, ajmo reći, situacija. To je što se ovog dijela tiče. S time se dižemo, kako je lijepo gradonačelnik kazao malo prije, na 95% priključenosti cjelokupnog građanstva i gospodarstva na sustav javne odvodnje. Na dijelu koji nije obuhvaćen ovim projektom, to je bio onaj dio u kojemu tada, u trenutku za početka ovog rada, nismo mogli napraviti funkcionalnu cjelinu. Dakle, ovaj projekt zahtijeva ono što se izgradi da ide odmah u funkciju, da se odmah teče i odvodnja vrši i pročišćava. Mi u tom momentu nismo imali spremne projekte niti na što spojiti, nismo imali maticu na što primiti Crno, Ploču i Dračevac. Jednostavno, gospodarska zona Crno se razvija nekim drugim putem, također će vjerojatno tu biti međunarodnih i državnih sredstava i kad se bude radilo prema gospodarskoj zoni, u tom projektu je obuhvaćeno i mjesto Crno. Ali njega tada u tom momentu nismo imali na što spojiti. Da. Ista stvar je sa Pločom i Dračevcom i to je tih 5%. U glavnini su ta tri naselja. Ima još nekih manjih cjelina koje su eventualno udaljene prilično od matice i gdje se za skupinu od 3 kuće koje su udaljene kilometar daleko od najbližeg cjevovoda ne isplati graditi kilometar. Ako smo vamo govorili da po kući se ulaže 180.000 kuna, da. Tamo bi možda po kući ispalo 1.000.000 kuna. To jednostavno ne može izdržati ni jedna država i postoje određena pravila do kojeg iznosa vi možete ići s tim novcima. Da. Dakle, uglavnom je to ova tri naselja koje sam spomenuo. Dobro, koji će biti izvan, ali ovo do 2023. ili 2024. ako se malo pomakne rok, će biti ovaj 95% razina, dakle, pokrivenosti. Dakle. Što je zapravo
jako, jako visok, visok postupak. Što je na nivou najrazvijenijih zemalja Europe, svijeta, jer i evropski gradovi i države razvijaju svoj sustav u skladu sa svojim ekonomijama. Znači, on neće otići, neće ni on ići za pet kuća tamo 200 km ili ne znam koliko daleko raditi određeni sustav i onda se to rješava na drugi način, individualnim sustavima odvodnje, ne više septičkim jamama, nego onim malim individualnim uređajima, što će se vjerojatno događati u Hrvatskoj u nekoj narednoj fazi. Sad u ovom programskom razdoblju gradimo što je god moguće više. U sljedećem programskom razdoblju će vjerojatno biti opremanje uz pomoć zajednice tim malim uređajima, tih cjelina koje su tako daleko da se nikad ne isplati za njih, tu pogotovo mislim na otoke i to udaljene otoke. Dakle, na jednom otoku koji je mali, ima jedno mjesto, kako ćete vi sad ići uložiti tamo, raditi sustav odvodnje, uređaj za pročišćavanje, podmorski ispust, nemate terena za to. Vama treba neki hektari za napraviti uređaj. I sad dođete na jedan mali otok, po otoka ćete uzeti sa uređajem za pročišćavanje otpadnih voda. Tamo je najkvalitetnije rješenje osmisliti sustav sa individualnim malim uređajima za pročišćavanje koji mogu biti za svaku kuću ili za dvije, tri kuće jedan i da se to onda kroz zajednicu, kroz Hrvatske vode, agenciju, državnu održava. To će vjerojatno biti u narednom programskom razdoblju jer ovaj program teži što veći broj stanovnika što brže obuhvatiti, što je logično. Da. Dakle, želi se što prije veliki broj ljudi odraditi. Da, jasno. Hvala lijepa. Gospodine gradonačelniče, evo u ovom mandatu počinje realizacija projekta, a završit će možda u vašem drugom mandatu, možda u mandatu nekog drugog gradonačelnika, sad to nije toliko bitno, bitno da se to sve skupa napravi, da ljudi budu zadovoljni. Ali ono što me zanima, ovako veliki projekti naravno ne mogu biti realizirani lokalnim snagama, da tako kažem. Potrebna jedna sinergija lokalne zajednice, državne razine, europskih fondova, Unije. Pa tu su i Hrvatske vode kao naša nacionalna institucija za ovu problematiku. Jeste li zadovoljni tom suradnjom i koliko je zapravo dobra suradnja na toj relaciji uzrok ovako dobrih i relevantnih projekata koji ugledaju svjetlo dana? Pa evo, znači, što se tiče same ministarstva Europske unije i lokalne naše zajednice, moramo stvarno reći da ti novci koje mi povlačimo, a praktički ih za pripremlje neke projekte određene lokalne zajednice realiziramo. To je nešto što je otprilike svaki grad, kao što vidite sa u zadnje 2-3 godine, kako su puno gradova krenulo u neku realizaciju određenih projekata, jer Europska unija i ti natječaji kojim oni usmjeravaju novce u određena područja, vas kao lokalnu zajednicu usmjeravaju da idete u tom pravcu. Da pa će, što je još najbitnije, ono gdje je i grad Zadar, zašto je on postao i europski šampion u podizanju europskih novaca. Zato što je uvijek imao spremne programe. Imao jedan taj kontinuitet. Da mi nismo imali sve te praktički na lokalnoj zajednici te sve projekte koje su praktički bili spremni, a ove koje smo sad napravili, koje mi kažemo, evo, sad su ovi realizirani ili će biti realizirani, mi praktički već idemo na osmišljavanje. I onog drugog dijela koji praktički kod nas nije obuhvaćeni i ovim projektima. Pa recimo, evo, da ne kažem da ulazimo u tu zonu crno, radimo i novo groblje, evo cesta već polako napravljena i koja će biti prikazana sa cjelokupnom infrastrukturom koja je praktički unutra i imamo jedan taj dio koji trebamo do te spojne ceste za groblje i za crno od Supernove do te spojne ceste praktički izmijeniti infrastrukturu i onda možemo govoriti i za crno da ćemo sprojiti na kanalizaciju. Ali to su sve projekti koje mi već radimo i koji su u tijeku i koji vjerujem evo da ajde da kažem i kogod bude gradonačelnik imat će spremne projekte i za dalje i ovaj grad samo pokazuje da zna kako se treba razvijati, kako treba raditi, jer tko ne radi, dobro, ja uvijek kažem tko ne radi taj i ne griješi, ali puno toga se dobro napravilo i evo i za ove 4 godine, a da ne kažem evo, sustavno od Domovinskog rata pa do tu, jer ja sam svjedok da puno ljudi kad dođe izvani, oni samo zastanu malo, ipak znaju da to u svojim sredinama ne mogu imati.
Hrvatske, naravno Zadrani su dobili pohvale i od ministra Ćorića i od direktora Hrvatskih voda. Hrvatske vode su isto jedna važna, ajmo reći, institucija u cijeloj ovoj priči, ali vidim i čitam da oni planiraju na Bokanjcu i izgraditi svoje urede, tako da, je li to neka vrsta ono, kao, kako bih rekao, ono, evo, kad ste tako dobri, kad ste nam tako dobri da, i korisni, da izgradite. Moramo znati da državne sve institucije su praktički jedan produžetak i naše lokalne zajednice. Jer mi ako zajednički ne surađujemo, ako mi nemamo dobre odnose, onda ja mislim da onda u toj karici mi puno toga ne bi radili. A ovako, sa dobrim odnosima, sa poznanstvima, sa našim ljudima koje šaljemo dalje u neka ministarstva i nešto, mi samo pojačavamo našu snagu, mi samo držimo do sebe, jer želimo da ovaj kraj, naravno, ja bih volio da i cijela Hrvatska bude, što se tiče infrastrukture, što se tiče svega, kao Zadar. Ali evo, mi volimo svoj grad, mi se za njega borimo i nastavit ćemo dalje. Hvala lijepa. Gospodine Peronja, kad se ovakvi projekti medijski najave i kad ljudi osjete da se direktno njih tiču, dakle nije nešto apstraktno, nije nešto onako baš me briga, nego se tiče mog kućnog praga, moje kuće, dakle mog kvarta, mog mjesnog odbora, pretpostavljam da je već bilo nekih reakcija. Je li vas zovu, pitaju kad će početi, je li moja kuća u toj priči, hoćete doći do mene, imate li takvih taj feedback, je li se osjeća od strane, evo konkretno Bokanjana recimo, u ovoj priči? Naravno. I prije potpisivanja, dok se govorilo o aglomeraciji, u više navrata kad smo obuhvat aglomeracije objavili koji sve kvartovi će biti, ljudi su pitali, a od objave potpisa ugovora, dan poslije telefoni kod nas su zvonili velikim intenzitetom, tolikim da je gotovo bilo nemoguće svih opslužiti jednim kratkim razgovorom. Gdje su ljudi se interesirali baš ono konkretno, je li u mojoj ulici, di prolazi, kad ću ja moći dobiti spoj i tako dalje. Međutim, baš ovakve i emisije i članci u novinama i portali i sve ostalo koji objavljuju nam pomažu da taj pritisak ne postane neizdrživ. Jer kad bi nama sada 1400 kuća, to je puta, ne znam, broj stanovnika, ako bi oni dolazili pojedinačno i da li dolazili, jednostavno ne možeš ih opslužiti kvalitetno ni informaciju, onako želiš svakome dati 5 minuta da ga nešto informiraš, neće stići raditi svoj posao. Tako da su jako pozdravljam i ovu emisiju i sve članke koji se o ovome objavljuju, da sve većem broju ljudi bude što jasnije što ćemo mi raditi, a kad gradnja krene, bit će na gradilištu i inženjeri, i naši, i Strabagovi, i sve će to ići kako i do sada. Mi imamo veliko iskustvo, odvodnja je izgradila gotovo 1 milijardu kuna poslova prije ovoga do sada u svojoj povijesti, znači od 90 i neke do danas. I nije ovo ni prvi, ni nadam se ni zadnji kvart koji ćemo raditi i znamo mi kako se to radi. Dakle, ljudi će biti na vrijeme obavještovani, naši će inženjeri doći na kuću svakome od njih, ako bude kući, naravno, nekad ga nađemo u kući, ali tu smo. I onda ljudi vide kad bager mu dođe ispred kuće, ljudi izađu pred taj bager, pitaju što, kako, di. I evo radi pojašnjenja, baš radi vaših gledatelja, dakle, odvodnja Zadar od uvijek radi na način da se glavne cijevi postavljaju u prometnicama koje su u vlasništvu grada Zadra lokalne samouprave i na granicu javnog dobra izlazi sa priključkom prema kući. To je najčešće pitanje građana. Šta radi on, a šta radimo mi? Da. Dakle, mi izlazimo iz ceste, karikiram od ceste do ruba, do one travnatog dijela gdje je već ili ograde ili zida od kuće, od vlasnika. Mi stanemo pred njegovim zidom, onda on unutar svog dvorišta i napravi mrežu i probije se ispod zida, spoji se na nas i to je to. To je dosta važno reći, to građani jako često pitaju što ja radim, a što ćete nam raditi. Da, znaju točno što je njihov dio posla, a što će biti odrađeno unutar ovog projekta, jeli, kao gotova stvar. Spomenuli smo 42 ulice na Bokanjcu, a ukupno koliko ono ima? 317 ulica na razini cijelog projekta.
Postoje li nekakve osnovne informacije o ovome što se radi na web stranici odvodnje grada Zadra? Mislim da sam čak osnovne podatke o samom projektu pročitao, ali da li građani mogu negdje ono pročitati? Ja sam u ulici, ne znam, na primjer Jaroslava Šidaka, pa idem sad vidjeti je li moja ulica u toj priči. Je li mogu negdje dobiti popis? Iako su mediji objavili, ali to je jednokratno. Ako niste danas novine pročitali, možda sutra. Je li imamo negdje popis tih ulica svih gdje će to sve skupa se raditi, koje su zapravo obuhvaćene ovim projektom? Svi projekti, svi odvodnjeni projekti su na stranici www.odvodnja.hr. Mm-hmm. Dakle, na našoj stranici, našoj internetskoj stranici. Dakle, kompletno sa crtežima, sa slikama, sa tehničkim opisom. I sa, naravno, nije svaki inženjer, nije svak da će to iz toga moći razumjeti, ali nastojimo biti što je moguće više transparentni. Dakle, dali smo sve podatke, svih ovih 28 projekata sa kompletnim presjecima, dužinama, širinama i ono što projekt donosi je unutra. Naravno da svaki građanin nije toliko, niti mora biti do kraja potkovan, ali ili će naći nekog ko razumije, ili će na kraju balade, ako nikako ne može dobiti od nas informaciju kad budemo na terenu, na gradilištu blizu njega, vidjet će. Kad mu dolazi ispred njega komad velike ovako cijevi, sve njemu odmah jasno što se jasno, to se rada. I on gleda onu manju koja ide prema njemu, jer njega sad ne zanima jer je to profil 400 ili 600. Njemu je važno, aha, došla je velika, evo iz nje ide manja za mene. To je to. Hoće li se time riješiti jedan dio onih problema, jer znam da dosta iznajmljivača apartmana, a hvala Bogu danas ljeti puno Zadrana živi od iznajmljivanja apartmana u turističkoj sezoni, i onda u sred ljeta zna dosta taj smrad jednostavno se raširi tim kvartovima i tako dalje. Hoće li se i taj problem riješiti ovim projektom? Samom činjenicom da ćemo se pomalo rješavati crnih jama, jel? Definitivno. Ja živim u Zadru cijeli svoj život i kad se vozim gradom, točno kroz prozor, kad je negdje naše vozilo u akciji, osjetite taj neugodni miris. Nije to samo u toj jami gdje se crpi, gdje se posao događa, nego imam 3-4 kuće okolo. I znači, ovaj jedan iznajmljuje apartmane crpi, a ovaj drugi kraj njega crpi i njegovi gosti pate zbog toga. Da. To je ljudi koji imaju jame najbolje znaju. Pa to zovi nas da dođete. Pa onda mi nekad nismo došli u utorak, nego tek u četvrtak. Da. Onda su ovi nervozni, mi ne možemo stići. I to je kad čovjek mora 3 ili 4 puta godišnje zvati odvodnju da mu dođe i istrpiti tu neugodnu intervenciju koja traje neko vrijeme, par sati, ovisi o veličine jame. Mislim da ti ljudi najbolje znaju koja je to dobit kad to dođe, a ja imam veliki feedback kroz dugi niz godina koliko se ovim bavi, su ljudi rekli kad je došla odvodnja, oddahnuli smo. Prvenstveno s aspekta potrošnje vode, jer su puno ljudi kalkulirali sa potrošnjom vode, gas i špine, jer će mi se jama brzo napuniti. A nadalje i sa ovim popratnim pojavama tipa i ne mora više zvati odvodnju, nema više crpljenja, nema više onog neugodnog mirisa i sve one druge popratne pojave. A na kraju balade, korak naprijed. U svakom slučaju. Ne, kad ste dali ovaj izračun da je 180.000 kuna cirka po svakoj kući objekta, onda je jasno i zašto je ovako. Dakle, iz privatne investicije teško se to moglo. Dakle, ovo je zapravo jedan projekt koji stvarno najizravnije utječe i donosi korist vlasnicima objekata na područjima gdje se projekt realizira. Gospodine gradonačelniče, vama je do kraja mandata ostalo još nekih, sad ne znam, napravim 5-6 mjeseci. Je li ovo, ajmo tako reći, posljednji veliki infrastrukturni projekt kojega ste vi otvorili, započeli i koji će naravno trajati u tijeku vašeg mandata do njegovog isteka? Ili se događaju još neke paralelne stvari koje biste istakli i na koje ste posebno ponosni? Pa pazite, ono što ja stvarno se puno radili, puno toga se napravili, nešto što je u realizaciji, ali ja uvijek ističem da koji puta i oni manji projekti meni su, vjerujem, koji put i draži. Ovo je jedna stvar koja će biti i proći, ali recimo pomoć sveučilištu za studentski dom, izgradnja studentskog doma, što nama jako puno znači, davanje preko ITU sredstava tehničke škole, mogućnost da se ona uredi, također za povećavanje studentskog fonda, škola na Bokanjcu, područna škola na Dračevcu. To su praktički sve ono nešto što radimo za mlade i što mladima omogućujemo da ostanu ovdje i žive. A da ne kažem, sada je natječaj za gradnju i POS-ovih stanova, tako da na crvenim kućama. I evo, želim reći da i svi ti projekti koji su životno važni kreću uskoro,
A to je ono što ovaj grad čini onda i boljim i ugodnijim za življenje. Hvala lijepa. Evo imamo još minutu i pol do kraja. Gospodine Peronje, još jedno pitanje. Evo tu smo i stavili ovaj jedan naš plakat koji nosi naslov za čisto Zadarsko more. Dakle, pretpostavljam da nije slučajno izabran baš taj slogan, ta poruka za čisto Zadarsko more, jer se radi o ispustnim nepročišćenim vodama kojih bi nakon ovog projekta trebalo biti manje, s ciljem da potpuno nestanu takvi ispusti u Zadarsko more. Jeste li vi zadovoljni ovim sloganom i da li taj slogan uistinu oslikava zapravo smisao, cilj i ideju ovog projekta? Svakako zacrtava, naravno da sam i sudjelovao osobno izboru slogana, nekoliko smo verzija imali. Ja sam zatekao, kad sam došao 92. u odvodnju, zatekao sam stanje 151 ili 152 ispusta direktna u Jadransko more. Znači, nema pojma, dio grada, ono Voštarnica, pa kod ispred bivšeg Atlasa, pa tamo Tiz, ispred Tiza, pa nemamo. Redom tako okolo, u samim Jazinama je bilo 50-ak ispusta, a po cijelom gradu 150 nešto. Mi sada, upornom izgradnjom, kroz dugi niz godina, nemamo niti jedan takav markantni ispust zajednički, gdje je nekoliko objekata ili zgrada. Međutim, imamo procjedne vode iz tih nesretnih septičkih jama. Procjedne vode koje se kroz septičku jamu pojave onda negdje u obalnom moru i to ovaj projekt će i to riješiti. Ali inače, mi smo već povukli veliku većinu obalnog pojasa tamo od polovice od vrha Punta Bajlo pa iza Punta Mike sve do pola Dikla su obalni kolektori koji više ne dakle prisekli su sve tadašnje eventualne cijevi koje su išle u more i više nema tih velikih ispusta. Ali čisto Zadarsko more, to ono čime se ponosimo. Kao djeca uz njih šetamo, igramo se, plivamo i to je ono što želim i u budućnosti da ostavimo našim potomcima, našim posjetiteljima našeg prekrasnog grada i to je pravi slogan. Hvala lijepa. Mi smo na kraju, odnosno probili smo vrijeme. Gradonačelniče, imate li potrebu reći još jednu rečenicu ili smo manje više ovu temu dobro iskomunicirali prema javnosti? Pa ja mislim da jesmo, ali evo još jedanput pozivamo sve naše građane, pogotovo tih dijelova grada gdje će se raditi, na strpljenje. Neće to biti samo jedan dio koji će se raditi, jer praktički grad Zadar ima u svojem projektima i planovima još uređenja infrastrukturnih na cestovnim područjima. Tako da evo, okvirno molim građane da kad dođe do radova negdje, da je to samo za našu budućnost i da bolje živimo u ovom gradu. Ne sumnjam da će strpljenja biti jer to donosi novu suvremenu komunalnu infrastrukturu, nove više standarde svakodnevnog urbanog života i vjerujem da ljudi su svjesni toga projekta. Hvala vam puno na gostovanju emisiji, želim vam puno uspjeha naravno u ovom projektu i vašem daljem poslu. Poštovani gledatelji, bio je to Branko Dukić, gradonačelnik Zadra i Grgo Peronja, direktor odvodnje. Slušali ste emisiju Aglomeracija Zadar-Petrčane, a do sljedećeg susreta svima lijepi pozdrav.